govori se u ovom trenutku instrumentaliziraju u druge svrhe. Kako poznato, u Hercegovini, u Mostaru postoji i jedan vojno-istražni zatvor u Radoću, južno od Mostara. Također postoji i još jedan koji čekne Breten. Te logore, vojno-istražni zatvor ili logore, kako ko to naziva, imali su pristup predstavnici Međunarodnog Crvenog križa, predstavnici međunarodnih organizacija kao što je Helsinki Watch, predstavnici Komisije za ljudska prava koju provodi gospodin Mazovjetski, kao i mnogobrojni novinari u protekla 2-3 mjeseca. U taj vojno-istražni zatvor u Helodromu ušle su najpoznatije televizijske kuće, zapravo njihove ekipe kao što su CNN, WTN, Sky News, Njemačka državna televizija, austrijska televizija i tako dalje. No, koliko je meni poznato, ništa od onog što su oni dolje vidjeli, što su snimili, nije emitirano na njihovim programima. To možemo uvijek posvjedočiti, naravno da emitirano, vidjeli smo to sigurno, sasvim sigurno, predjeli kao što prenosimo i ove druge priče. Pa možda da malo ipak iskoristimo vaše gostovanje u vašoj emisiji, da nam vi kažete, dakle, koliko onda ima tih kampova ili logora zarobljeničkih na području Herceg-Bosne? Pa postoje dva, to sam već naveo, to su ovaj Radoć kod Mostara i Breton kod Čapljine. Koliko je...